Sad sam vesela, došli ste na vreme. Jeste vidjeli kako sam dobar? Ću ja reći par riječi najmanje. Da, kad vi možda imate neko. Imate par pitanja još. Može. Samo koliko sati će? 15.22. Nemamo puno vremena. Može. Evo, drago mi je biti još jednom u Sinju, na 307. Sinjskoj alci. Krasna tradicija hrvatske povijesti, hrvatskog junaštva, Cetinske krajine. Lijepo je vidjeti i ovoliko ljudi koji svake godine dolaze kako bi zajedno sa alkarskim društvom, zajedno sa svim Sinjenkama i Sinjanima njegovali našu baštinu, kao i ovdje u samostanu čudotvorne Gospe Sinjske. Svima želim danas jedno krasno popodne, alkarima sigurnu ruku i okusak. Gospodin Bulj jutros vas je prozvao da ga ignorirate kao legalno izabranu gradsku vlast, da vam je bitnija stranačka iskaznica toga da se susretnete s njime i porazgovarate o gradskim problemima. Pa ne znam, on je neki dan toliko nas nahvalio da sam ja računao da je sve toliko dobro, da ne treba posebno ponavljati da u Sinju ide aglomeracija vrijedna nešto manje od 500 miliona kuna, da se praktički dovrši veteranski centar koji smo posjetili danas sa ministrom Medvedom i koji će izgledno biti završen do listopada, nekakvih 70 milijuna kuna, centar za socijalni rad, kružni tokovi, Hrvatske ceste. Meni je drago da se on hvali sa svim tim projektima, sve su to projekte Vlade Republike Hrvatske, a vidjet ću da sada zajedno sa svim ostalim uzvanicima na prijemu alkarskom za 5 minuta. Pa ćete porazgovarati? Ako treba, da. Imate li kakvih informacija o požaru na Hvaru? Sada dok nam informacija... Pa imam, evo sad sam razgovarao sa ministrom Božinovićem. Izgleda da je, nažalost, jedna osoba preminula u požaru, to baš u Vrbanju, gdje je vatra došla blizu kuća. Angažirani su kanaderi koji lete i zajedno sa vatrogascima gase ovaj požar. Očito se radilo o nesrećnom slučaju, koliko ja razumijem iz ovih preliminarnih informacija, riječ je osobi koja išla izvlačiti vozilo, radno vozilo iz okruženja požara i očito je tamo došlo do ove nesreće. Izuzetno je žao i izražava sučaj za obitelj. Pa gledajte, mi smo evo u zadnjih dva tjedna čuli toliko uvreda, toliko teških riječi, toliko primitivnih ispada koje iz naše optike jedne uređene zemlje, zemlje koja je članica Europske unije, NATO-a, gdje uvažavamo manjine, gdje su manjine dio vlasti, uključujući srpsku manjinu. One su jednostavno kao da su iz nekog vremena koje je prije najmanje 30 godina, ako ne više. I zato ne odgovarajući na te brutalne uvrede nekih članova vlade koje su sramotne, pozivam malo da sazriju. To je bilo dobro za njih, a i za sve oko Srbije. Ja možda ja samo kratko pitanje oko kolege, oko preminulog kolege Martijanića. Jeste li se možda čuli i razgovarali oko tog slučaja sa ministrom Berošem? Ja prije svega izražavam sućut njegovoj obitelji i svim njegovim kolegama. Uvijek je grozno kad neko umre tako mlade dobi, mislim da je gospodina mlađa od mene nekoliko godina. Ono jedino što mogu reći da treba sve ispitati, ministar je već najavio da će provesti nadzor kako se u Split što se to što dogodilo. Vidim da i DORH provodi izvide, ja ovdje nemam baš nikakvu informaciju koja bi bila nekakva dodana vrijednost ovome što sam pročitao. I samo još kratko, molim vas, cijene goriva, hoćete li